Hvala lijepo. Gospodine povjereniče, rekli ste više puta da nećete raditi nikakve ustupke na uštrb zdravlja i sigurnosti. I ja vas podržavam u tome i vjerujem da je tako. Međutim, u trenutku dok pregovaramo sa Sjedinjenim Američkim Državama oko TTIP-a, nemamo ujednačeno europsko tržište. Dakle, nismo ujednačili europsko tržište, a želimo stvoriti pregovor sa Sjedinjenim Američkim Državama. Konkretno ovdje mislim na Hrvatsku, na proizvode koji dolaze u naše trgovine, prehrambene proizvode koji ili nemaju deklaraciju ili na deklaraciji je nešto drugačije. Dakle, zapadno i istočno tržište Europske unije nije jednako. Znam da je ovo pitanje možda za povjerenika za potrošače, ali ipak pitam vas što komisija poduzima kako bi se ujednačilo europsko tržište i kako ne bi bilo rizičnih faktora za zdravlje za građane Europske unije, a smatramo da smo jednaki jer cijelo vrijeme pričamo da nema razlika između istoka i zapada, sjevera i juga, eurozone, ne eurozone, ali očito je da razlike postoje.